A otvaranjem obnovljenoga kompleksa muzeja 25. maj, u sklopu kojega se nalazi i povijesna Titova pećina, obilježena je 65. godišnjica desanta na Drvar. Tijekom posljednjeg rata muzej je zapaljen i uništen, a danas su ponosni Drvarčani brojnim posjetiteljima predstavili renovirani memorijalni kompleks. Temeljita obnova jedne od nekada najpoznatijih turističkih destinacija na području bivše Jugoslavije podrazumijevala i vraćanje većine eksponata koji su krasili ovaj muzej i prije rata. Postavljena je tematska postavka sa trodimenzionalnim eksponatima koji prezentiraju Drvar svih 65 godina. Akcenat je bačen na taj događaj 25. maj, a onda jedan broj fotografija i filmova će prikazati kako izgledao Drvar 50. 60. 70. 80. 2000. godine i kako izgleda danas. A danas je Drvar grad nezaposlenih povratnika. Iz toga računaju da će revitalizacijom muzeja napraviti prvi korak ka obnavljanju svoga grada kao turističkog centra. Dokaz da potencijala imaju su brojni gosti koji su došli iz svih dijelova bivše države. I tako da smo živjeli u okviru Jugoslavije do 1991. godine, a nadam se da ćemo sutra opet biti pod istim krovom, to je pod Europom. Ljudi ostajemo isti, zato se mi družimo sa svima vama, jer je to naša zajednička istorija. Organizatori ističu da je ovo mali, ali konkretan garant da se Drvar može ponovno razviti kao turistički centar, jer je, ističu, cijeli grad u stvari muzej.